VBZ vas poziva na 16. Riječki sajam knjige i festival autora Vrisak. Najbolji kulturno-književni šušur u Art kvartu Benčić. Lesto bi u Rijeci od 10. do 17. rujna. Vrisak donosi književnost, umjetnost, glazbu i film. Više od 50 književnih i kulturnih događanja, 80 domaćih i stranih autora. Sve knjige snižene od 20 do 80%. Dočekajmo kraj ljeta književnim vriskom. Vidimo se na Vrisku u Art kvartu Benčić. Više na vrisak.vbz.hr.